Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Današnji video, zapravo mene sva kreacija nekako izdaje kada uopće želim dati, kada uopće želim nas uvesti u današnju temu videa. Ja sam nekako, moja neka misao je bila da ovaj video nazovem Vijesti iz Amerike i pritom ne želim ništa loše reći u Americi, međutim to je neka onako neki sklop koji sam čula jako puno puta u ovih zadnjih pa evo 7 dana i stvarno zapravo čovjek ostaje u nevjerici, jel, kada je izložen, jel, vijestima o jednom zapravo bezumnom i besmislenom, jel, činu ireverzibilnog nasilja, jel. Međutim, ono što je zapravo možda još tužnije. Znači, ne smijemo zanemariti, znači, nepovratni čin nasilja i tragedije familija, jel, koje su izravno pogođene ovim bezumnim činom, i na ovom mjestu želim izjaviti moju iskrenu sućut, jel, svima koji su izgubili svoje najmilije. Međutim, kada razmišljamo dalje, znate, jako je nezahvalno poslije, jel? Međutim, osim same tragedije, mislim da valja gledati i malo izvan, znači, svih tih okvira. Zašto vijesti iz Amerike? Znači, ja sam puno puta, znači u ovih 7 dana baš čula to, ali kao Ognjena, ovo su vijesti koje smo, jel, koje su dolazile iz Amerike, a sad su evo kod nas, jel, u našem dvorištu i u našim školama. I istina je, znači, to jesu bile vijesti iz Amerike, a sada su postale, znači, i domicilne vijesti. Međutim, šta to govori? To govori da ništa od ovoga nije novo. Nažalost, ništa nije novo i možda je zato naša nevjerica utoliko veća. Prije, jel? Više od 20 godina. Veliki Sting, inače, on baš volim njegovu umjetnost, znači Veliki Sting je imao zakazan koncert u Toskani. Godina je 2001, datum je 11.9. jel, koji će kasnije biti, jel, zapisan u sve, jel, ne samo vijesti, sve povijesne knjige i ostalo. Čovjek mora biti onako, to je stvarno nevjerojatna igra sudbine, jel? Da čovjek ima zakazan koncert na dan kada će se dogoditi tako jedna ogromna, ogromna tragedija. I ja mislim da nitko ne može ni zamisliti kolike dvojbe je taj čovjek morao imati. Znači, glede samog pitanja održati koncert ili ne i kako se uopće postaviti u situaciji koju nikad nismo imali, kao i nikad kao svijet, jel, nismo imali u nekoj recentnoj povijesti, ne u tom obliku, ne na taj način. I ono što je mene osobno oduševilo je, znači, činjenica da je on održao taj koncert u Toskani i taj koncert je imao, znači, određenu, znači, težinu je nosio, jel, na sebi. Predivan je koncert.
Međutim, on je taj nastup započeo riječima: I will not give this meaningless act of violence any credence. Znači, ja neću dati ovom besmislenom aktu nasilja nikakav kredibilitet, nikakvo uvažavanje. Znači, credence je jedna ovako jako, tako rekoč, dobra riječ. Ona New Webster, znači rječnik Merriam-Webster nju prevodi kao neko mentalno prihvaćanje da je nešto istinito i stvarno. Znači, kredibilitet, uvažavanje. I on kaže, ja neću tom besmislenom aktu nasilja dati ikakav kredibilitet. I mislim da je puno toga rečeno upravo u toj rečenici. I ono što želim reći, ja ne bih ulazila u analize samog dijela, jer držim da mi ne možemo nego gledati mnogo, mnogo širu sliku. Mnogo, mnogo širu, mnogo proširenu sliku. Ja sam provela baš onako puno vremena razmišljajući, znači, o cijelom, znači, o tome koliko daleko zapravo seže ova problematika. Jer držim da je ono što se dogodilo, znači, ono što se dogodilo u Srbiji, držim da je samo manifestacija. Mislim, samo, to uopće nije samo, da se mi razumijemo, to je jedan bezumno monstruozni jezivi čin. Međutim, taj čin je manifestacija onoga gdje smo mi sebe doveli kao civilizacija. I držim da sama činjenica da postoje ovakve situacije, i nažalost ovo nije usamljeni pojedinačni slučaj, zato kažem vijesti iz Amerike. Međutim, sve ovo je počelo mnogo prije i sve ovo se događa zapravo svugdje, nažalost. Međutim, to otvara ono pitanje kako smo mi uopće dopustili da dođemo do toga. Šta time ja zapravo želim reći? Ja želim reći da osoba koja je zapravo dijete, ne tako malo dijete, ali realno dijete, držim da nije sposobna tako dobro osmisliti, isplanirati, iskoordinirati jednu de facto, mislim, to je onako ozbiljna, jel, akcija. I pravo pitanje se tu otvara: kako je moglo uopće doći do toga da se jedna osoba, jedno dijete, znači emotivno nezrelo, izmanipulira do te mjere? Gdje uopće počinje? Gdje počinju ovakva djela? I tko njima upravlja? Tko ovo orkestrira? I ovo ne govorim kao iz pozicije teorije zavjere. Znači, svi vi koji me znate dobro da sam ja u biti jako, jako daleko od toga. Ja sam po nekom uvjerenju veliki, veliki skeptik, pa sam skeptik, jel, i tu. Međutim, ono što je po meni zapravo čista, znači, čista objektivna faktografija, znači, mi ako govorimo o osobi od 13 godina, mislim, to je dijete. To naravno otvara, znači, dalja pitanja, znači, ako mi govorimo o djetetu koja nema odgovornost za svoje djelo, i ovo će sad zvučati okrutno, ali držim da je potrebno za razumijevanje šire slike
Mi tu govorimo o ovom zločinu koji nije zločin. Znači, to je, ako ne postoji odgovornost za djelo, mi tu ne govorimo o zločinu. I to je zapravo savršeni zločin. Što dalje implicira, što dalje zapravo otvara pitanje kakvi su umovi onih koji su to osmislili i upotrijebili, znači jedno dijete kao medij, znači svoje monstruozne rabote. Znači, koliko um može biti izopačen? Koliko osoba može biti ogrezla u zlu da uopće dolazi do ovakvih ideja? Međutim, vratit ću se na Stinga i ja držim da sve dok mi govorimo o samom činu, o samom zlodjelu, mi zapravo dajemo tom činu neku nezasluženu pažnju koja se opasno približava glorifikaciji, a toga se gnušam. Ono što ja vidim tu kao problem je ono pitanje kako je uopće moglo doći do ovoga. Znate, postoji vam ona jako, jako bitna činjenica koja kaže u kršćanstvu, koja kaže grijeh nama uđe kroz naše rane. Znači, po meni pravo pitanje je kako je moglo doći do toga da jedno dijete bude toliko izmanipulirano, do tolike mjere. Znači, kako nešto može otići toliko daleko pa da se dogodi ovako nezapamćeni zločin. I kroz tu prizmu ja držim da smo svi mi podbacili. Znači, ovo djelo nema državne granice, da se razumijemo i to. Držim da smo mi svi podbacili kao društvo i kao civilizacija. Jer koliko se dijete osjeća izdvojeno i izolirano da se prikloni, znači očito nekim monstrumima. I to naravno otvara pitanje, znači gdje je društvo, gdje je familija, gdje je, znači, škola koja je, jel, odgojno obrazovna ustanova. Znači, škola bi trebala biti prosvjetiteljsko mjesto, pa i društvo, i znači svi mi. Kako su mogle stvari otići tako daleko? I pritom stvarno imam potrebu ponoviti, ovo nisu stvari koje su nove i ovo nisu stvari koje se zapravo događaju samo ovdje. Na ovu temu imate briljantan film American History X. Ja mislim da je prevedeno kao Generacija X i mislim da se ja taj film već spominjala, sa fantastičnim Edwardom Nortonom i Edwardom Furlongom. Taj film zapravo opisuje put, znači, tog starijeg Dereka koji je svojevrsni ovako neonaci uzor, u LA-u se događa, i škola na Venice Beachu. Međutim, ono što je jako bitno i što je zapravo zanimljivo, znači, za ovu raspravu je kako je
I za svih nedjela, jer taj Derek je završio u zatvoru, to je evidentno na samom početku filma, tako da ovo nije čak ni toliki spoiler. Znači, on je počinio dvostruko ubojstvo, završio u zatvoru, međutim, indoktrinacija je lik Camerona Alexandera, kog tumači Hitch, koji je jedan stariji čovjek i koji zapravo manipulira sve te mlade, de facto izgubljene duše, skinheadsovce, indoktrinira ih idejom, znači bijele nadmoći, rasizma i ostalog, i navodi ih na zlodjela i zločine. Znači, on je idejni tvorac svega. Međutim, kako je došlo do toga? Svi ti mladi skinheadsovci zapravo su imali ili su iz rasturenih domova, teške ekonomske situacije, bez jednog ili oba roditelja. Znači, sve se to na kraju, kada analiziramo, sve se to na kraju svede na familiju koja je, baza društva. Ovo se može dalje proširiti, međutim, ja nekako ne želim da je ovaj video ide predug. Ovo je možda više, moja namjera je možda više dati neki moj osvrt, pitali ste me to i hvala vam za povjerenje koje mi ukazujete, i držim da čovjek, znači, mi moramo reći nešto, a da pritom pokušamo, znači, ne davati suvišnu pažnju negativnim i monstruoznom, već pokušati vidjeti gdje mi griješimo i što mi možda možemo učiniti, a kako bismo griješili manje. I zato otud, znači, ovo razmišljanje, dapače, ako imate možda nekih pitanja i možda nekih prijedloga teme, slobodno dopišite, držim da svi jesmo i svi ćemo biti potreseni, i držim da je samo to prirodno, i međutim, pozivam sve, znači, imajmo, znači, pijetet prema žrtvama, imajmo poštovanje prema svima onima koji su izgubili svoje najmilije, neka nađu svjetlo ljubavi u ovim životno možda najtežim trenucima. Moja sućut ide, znači, svim familijama, i možda jedan poziv da ne zaboravimo voliti jedne druge. Jer mi kao ljudi smo preslabi, prekrhki i premekani. I ako se ne prepustimo ljubavi, da nas ljubav vodi, ljubav koja je život, koja je Bog, onda smo izgubljeni. Evidentno je. A nekako držim da nismo ovdje da bismo bili izgubljeni. Hvala vam svima na vremenu, hvala vam na razgovoru. Još jednom želim izjaviti sućut svima kojima je ovo vrijeme patnje, koji su izgubili svoje najmilije. A do sljedećeg razgovora, svi mi, neka vas sve ljubav vodi. Vidimo se. Hvala vam. Ćao.